Bog svima! Danas vam donosimo pola sata božićne čarolije, a usput i priliku da malo bolje upoznate našu televizijsku ekipu. Dobrodošli u božićno izdanje emisije Akademska četvrt televizije Student. Pogledajte što smo vam pripremili. Postali smo adventski pjevači na jedan dan, doduše upitnog talenta. Odlučili smo učiniti dobro djelo i darovati krv u Petrovoj 3. Izrađivali smo božićne čestitke u društvu trešnjevačkih umirovljenika. Izgrlili smo zagrebačke prolaznike i uljepšali im dan. Naša božićna avantura u redakciji televizije Student počela je u onome trenutku kada smo željeli okititi svoj bor i shvatili da nemamo dovoljno novaca za ukrase. Stoga smo odlučili javno unovčiti svoje talente koji ovoga puta nisu novinarski. Svirali smo i pjevali. Može li se to uopće nazvati talentom? Procijenite sami. Trebamo ukrasiti naš bor, ali nemamo novca za ukrase. Kako da ga zaradimo? Aha! Ej, Marija! Halo, Alen, šta je? Imam jednu super ideju. Možemo pjevati na trgu i zaraditi za naše božićne ukrase. Pjevati? Ajde, zove mi ostale, brzo dođi. Ajde! E, može, super, baš sam blizu. Vidimo se. A šta pjevat ćemo? Da, da, evo dolazim. Ej, ma sam tu u gradu, evo pojedem i dođem. Ajde, bok, bok. Da, da, papa, ja sam već tu, ja sviram. Ajde, čekam se. Snijeg sutpada, zvona zvone, srca mlada, vesele se, to je vrijeme ljubavi i mira, sretan Božić svakome, sretan Božić svakome, sretan Božić svakome. Sretan Božić svakome, sretan Božić svakome. Hej! Ljudi, pa ništa nismo zaradili. Pa nismo valjda bili toliko loši. Ja sam se fakat trudila, ono. Nemam pojma pjevat, a fakat sam dala sve od sebe. Još sam si ove 2 kune sami ubacila. Baš tužno izgleda. Mislim, katastrofa, ali imam ja jedno rješenje. Idemo mi kod pravih uličnih svirača provjeriti kako se to radi. Što kažete? Ajde. Ajde. Televizije Studenti, pokušali smo pjevati na ulici i zaraditi za naše božićne ukrase. Možete nam dati neki savjet, ali nismo baš bili uspješni? Pa ako ste pjevali kratko, onda vam ne može biti to ne sankcionirano, nego nagrađeno. Treba malo dulje da vas čuju ljudi i upoznaju. Eye contact sa djecom. Onda kad djeca ti malo zastanu, onda oni povuku roditelje za rukav, onda dođe lova. Vole Beatles, Stones, Lionel Richie, Simply Red. Adventske neke i božićne svakako. A i pokoja domoljubna, ljubavne, sad možda manje, ali ipak ima i ljubavi. Kako ste se vi odlučili svirati na ulici? Pa sviram već 20 godina, ovako, privatno po tulumima. Pa rekao, eto, zašto ne bi malo i zaradio, a usput i vježbam glas, gitaru, tako da ne sjećam da je to neki posao, da je to rad. A onda sam vidio i Kraljeve ulice, koji su dugotrajni, i malo dobio inspiraciju, ali sam predavao glazbu. Da li je potrebno ima dozvolu? Je, potrebno ima dozvolu. Treba od grada Zagreba platiti nek 70 kuna bijega i još neku kod javnog bilježnika ovjereni izjavu da ne duguješ ništa gradu Zagrebu i onda dobiješ i tražiš određenu lokaciju, onda dobiješ na 3 mjeseca lokaciju. Ok, dobro da si mi to rekao, onda ćemo mi drugi put sreću potražiti u našem faksu, ali nismo imali dozvolu. Hvala ti.
Sada kada smo naučili od uličnih glazbenika kako to trebamo pjevati na ulici da bismo zaradili novac, odlučili smo znanje iskoristiti na našem fakultetu. U tijeku je predavanje pa moramo biti malo tiši, ali ustrajemo u našim težnjama da ovako lijepi bor imamo i na TVS-u. Kupili smo novac, ali da više ne pjevamo. Biće dovoljno za papirnate ukrase. Evo jedne stvari koje možete raditi svaki dan, lijepa je, a ništa ne košta. Možete dati nekome zagrlje i uljepšiti mu dan. Ajmo. Evo koliko je malo potrebno da bismo nekoga razveselili. Istina. A najbitnije je grliti one s kojima si najbliži. Iako su neke božićne tradicije iste za sve, svaka zemlja ima svoj mali božićni običaj koji je specifičan baš za nju. Koliko o tome znaju Zagrepčani i Zagrepčanke, otkrili su Jakov i Gea, koji su odlučili napraviti svoj božićni kviz. Dobrodošli na božićni kviz televizije Student, ja sam Jakov. Ja sam Gea i danas ćemo za vas gnjaviti ljude na božićnom sajmu, kako bi ih pitali pitanja na koja sigurno ne znaju odgovor. Zašto? Pa da bi im podijelili zvjezdice koje vjerojatno ne žele, da se nas dvoje možemo natjecati koji će to učiniti prije. Ja ću pobijediti. Nećeš, ali dobro. Ništa, krenimo. U Caracasu, glavnom gradu Venezuele, na božićno jutro ulice preplave ljudi koji u crkvu idu kako? Pod A na korturaljkama, pod B na biciklima, pod C na motociklima i D pješice. Pješice. To ću teško odgovoriti. To nije točan odgovor, ali sve jedno dobivate zvijezdicu. U Italiji djeci darove ne donosi Djed Mraz, nego La Befana. Što je ona po zanimanju? Pod A anđeo, pod B baka Mraz. C vještica ili D frizerka. Anđeo. B baka Mraz. Vještica. Samo malo. Ali sve jedno dobivate zvijezdicu za znanje. We all heard about reindeers who drag the slide of the Santa Claus. U skandinavskim zemljama, Finskoj i Švedskoj, vjeruje se da to čine koje životinje? Pod A kitovi, pod B koze, pod C dabrovi ili pod D medvjedi? B, the goats. Dabrovi. Oh my god, you got it right! Well done! Norvežani svake godine na badnjak prije spavanja skrivaju jedan uporabni predmet. Koji je to? A šalica, B kuhača, C metla ili D kanta za smeće? Metla. Bravo, gospođo. Znači, sad meni morate točno odgovoriti. Hoću. Odlično. Znači, u kojoj zemlji se za božićni ručak postavljaju tanjuri za preminule članove obitelji, odnosno njihove duhove? A. Meksiko, B. Španjolsku, C. Portugal ili D. Kolumbiju? Ne znam, možda u Kolumbiji. Meksiko. E, to nije točan odgovor, točan odgovor je Portugal. Evo vam jedna zvjezdica od televizije Student. Hvala lijepo. To mi druga, i što svaka čast. Gospodo, jedno pitanje u vezi božićnih. Gdje sam odgovarao? Pošta koje države je uvela poseban poštanski broj za Djeda Mraza, te odgovara na sva pisma s tim kodom. Kod je ho ho ho. I sad imate ponuđene države. Sjedinjene Američke Države,
B Finska, C Nizozemska ili D Kanada? Finska, ja bi Kanada rekla. Pogodila si! Damn! Evo ti zvijezdica. Ture, hvala vam lijepa za sudjelovanje. Ugodni praznici. Ta-da! Obzirom da smo podijelili sve zvijezdice, idemo zvat Geu, da kažemo da smo pobijedili i malo se narugat. Mi smo pobijedili! Nisi, sad te zove! Sve sam podijelila! Ček, nije fair on. Kako nije fair? Pobjeda! Pa podijelio sam ja sve, zovem te! Smo se dogovorili da se zovemo! E, ali mi smo vas vidjeli i onda smo došli! To nije u redu, još sam uhvatio ljude da si mi krala ljude, znači ja ih pitam hoće mi odgovoriti na pitanje, već imam zvijezdicu! Pa vidiš, ja sam brža. Di si bila? Pa svuda. Been places, done things. Mobility wins. Ja sam rekao da ću pobjediti. Taking the young. Koliko si više pojela, to bolje. Ozbiljno. Da, i samo ne smije biti masno. I još će nam tamo dati jesti. Ja sam pojela masno. Kaj si jeo? Pojao sam masnu pitu. A baš je bila masna, vruća. Evo nas u Petrovoj. Evo nas u Petrovoj 3 i Oblak i ja smo danas došli dati krv. Ja nisam nikad u životu dala krv, a ti Oblak? Jesam jednom, u srednjoj školi. Da se izvučem sa škole, iz nastave. I uglavnom, oboje nas je prilično strah. Ali svejedno, odlučili smo danas učiniti jedno dobro djelo. Ja sam A plus, a ti? Ja sam nula minus, a vidjela sam da nula minus ima najmanje, a tvoja A plus ima najviše. Pravilna prehrana prije darivanja krvi. Ja sam picu. Ja sam jela karfiol. Moramo osobno dati. Ako podmane sve u redu, to nešto znači da vam je u redu. Imam dovoljno hemoglobina. Ok, sad moram ovo ispuniti i tek onda mogu dati krv. Tako je. Dakle, nema veze što sam imao masno. Malo me strah, ali... Prvo staviti batic masno, nema straha. Evo gle, ovo sam ispunila, to me pita hrpu nekakvih intimnih pitanja. Jesam li posljedno na 4 tjedna uzimala neke lijekove? Ja sam rekla da, aspirin. Meni dati stalicu. Ne mogu danas dati krv, zato što sam prije 5 godina bila u Indiji. I u Indiji, navodno, postoji 5 uzročnika malarije. Ima jedan koji se može sakriti u jetru i koji se može otkriti nakon 20-30 godina kad mi padne imunitet. I sada prvo moram ići na pregled krvi i tek za mjesec dana ću dobiti nalaz doma i znat da li mogu ikada darivati krv. Hvala. Tako da sad sve ostaje na Dejanu. Moram ja na testiranje krvi. Zato što sam bio u Kini, Mongoliji i 2011. kad je bila malarija, pa moramo provjeriti. Je bilo strašno. Ovo je bilo bezbolno. Za mjesec dana ćemo dobiti rezultate na svoju adresu i možda ćemo za mjesec dana moći napokon dati krv. Prije nego što odlučite darovati svoju krv i time učiniti dobro djelo za nekoga drugoga. Napravite dobro djelo sebi i provjerite svoje zdravlje. A onda ako jeste zdravi, darujte svoju krv i možda ćete nekome spasiti život. Kada radimo svoju priču, prije nego što počnemo snimati, moramo si postaviti dva važna pitanja. Prvo je, koga ili što snimam? I drugo je, gdje ću snimanu osobu ili objekt smjestiti unutar kadra? Pritom nam može pomoći jedno vrijedno snimateljsko pravilo, takozvano pravilo trećina. Prema pravilu trećina, kadar podijelimo sa dvije horizontalne i dvije vertikalne linije. Osobu ili objekt koji snimamo trebamo u kadru smjestiti tako da se nalazi uz vertikalne linije ili na sjecištu linija. Primjerice, ako nešto širim planom snimamo osobu u sredini kadra, izgleda nekako dosadno, zar ne? Ali ako kameru pomaknemo tako da osobu ili objekt smjestimo na jednu od vertikalnih linija ili na njihovo sjecište, dobit ćemo oku ugodniji i zanimljiviji kadar koji dalje drži pažnju gledatelja. Ako snimamo neku osobu u krupnom planu, njene oči nam trebaju biti u jednom od gornjih kuteva i to na sjecištu linije.
otprilike ovdje. Pritom nam pogled osobe treba biti usmjeren uz gornju horizontalnu liniju trećine. Ako snimamo dvije osobe, možemo ih kadrirati tako da svaka od njih bude postavljena uz jednu od vertikalnih linija trećine. Ako su osobe fizički blizu, možemo ih obje postaviti oko iste linije trećine, a i dalje zadržati zanimljiv kadar. Prilikom snimanja moramo pripaziti na prostor pogleda u kadru. To je smjer u kojem osoba gleda ili pravac u kojem se ona kreće. Kada ne bismo ostavljali dovoljno prostora u smjeru pogleda ili kretanja, imali bismo osjećaj da se osoba kreće ili gleda prema rubu kadra, a gledatelji bi se osjećali pomalo nelagodno. Kako osoba ili objekt mijenjaju smjer pogleda ili kretanja, tako i mi pomičemo kameru i na taj način uvijek ostavljamo dovoljno prostora za pogled ili za kretanje. To se odnosi ne samo na kretanje na lijevo ili na desno, već i na kretanje prema gore ili prema dolje. Uz pravilo trećina vaš snimateljski posao bit će lakši, a vaši gledatelji uživat će u kadrovima koji će biti oku ugodniji i zanimljiviji. Klub studenata Fakulteta političkih znanosti nije samo mjesto za zabavu. Ovdje studenti tijekom cijele godine rade humanitarne akcije i pomažu onim najpotrebnijima. Sada ćemo ući unutra i provjeriti što o tome kažu sami studenti. Bok, mogu donirati jakno ovdje? Naravno, upravo ovaj mjesec imamo humanitarnu akciju u kojoj doniramo odjeću i obuću zimsku za korisnike udruge za pomoć beskućnicima Fighter. Također, tijekom cijele godine prikupljamo donacije u našem malom klubu za naše prijateljske udruge ili za neke posebne socijalne slučajeve na koji sami naiđemo studenti koji ih predlože. Tako da svakog mjeseca imamo po jednu akciju i uglavnom se trudimo naći neke akcije koje nisu mainstream, u smislu da nađemo konkretne obitelji koji imaju nekih financijskih problema, te im ono, od tih donacija platimo par računa. Doniramo često djeci, bolesnoj djeci ili manje socijalno sretnoj djeci, da to tako kažem. Kad se male ruke slože, stvarno se sve može. I tako kroz neke aktivne sadržaje u biti prikupljamo te donacije i to stvarno ispadne super. Vrijeme darivanja neke odlači u shopping centar 5 minuta prije Badnjaka, a neke s malo više vremena i volje u njihove male kreativne oaze. Mi smo posjetili jednu takvu oazu i pridružili se trešnjevačkim umirovljenicima na radionici izrade božićnih čestitki. Starije osobe i njihove interese društvo nerijetko zapostavlja, kao i njihovu kreativnost. Studentice socijalnog rada Dajana, Martina, Silvija i Sara odlučile su to promijeniti i za umirovljenike Strešnjevke organizirati veselu radionicu izrade božićnih čestitki. Tako da, uzbuđena sam, jedno čekam da vidim kako će to ispasti. Da, jer smo imali kolegije prošle godine kao socijalni rad s grupom i svako je trebao organizirati tu radionicu. Tako da mi imamo te teorijske znanja, ali ovako u praksi mogu reći da sam stvarno uzbuđena. Mislim da je to najbolji način da se zapravo vidi da oni zapravo puno toga mogu. No, osjećam se sretno, osjećam se uzbuđeno što ćemo napraviti neku radionicu i da ćemo im malo uljepšati ovo predbožićno razdoblje. Prije šljokica, kolaža, rezanja i ljepljenja bilo je važno stvoriti ugodnu intimnu atmosferu. Radionica je dobila i mlado pojačanje iz naše ekipe. Dobili smo ceduljice sa imenom i sada tu moramo svako napisati svoje ime da se bolje upoznamo na radionici. Ja sam Vedran. Nemam slobodnog vremena. Gordana. Isto nemam slobodnog vremena. Elita. Ono malo slobodnog vremena što imam, to je slikanje, vrtlarenje i skitanje. Ja sam Dubravka. Mogu reći da su dani prekratki za sve ono što bih htjela isprobati i napraviti. Ideje pršte, alati su spremni, ruke nestrpljive. Izrada čestitki kreće. Ja ovo šaljem frendici Ljubici u Vinkovce, kao i svake godine. Jednu moju prijateljicu u Zboru. A kolegicu koja je prije išla tu sa nama. Radoju čestitku za svoju prijateljicu se razpustila. Moja čestitka će biti za
moj prijatelj iz Rijeke. O, to su još jedini ljudi koji ovoga šalju čestitke. Svi drugi šalju mailove. Naši stariji kolege čestitari bili su odlično društvo i opasna konkurencija. Mi ćemo se zapravo dovesti u takvu situaciju kada ćemo i mi jednom biti stare životne dobi i voljela bih da to vrijeme svi provode sretni i ispunjeni. Smatramo da je njih potrebno socijalno uključiti u zajednicu, a isto tako ovoj aktivnosti, ovoj radionicu pokušamo pobuditi te njihove kreativne aktivnosti. Isto tako naši s nama studenticama da potičemo nekakve međugeneracijski neku komunikaciju. I naše televizijske snage su se iskazale. Jeste li kad vidjela ljepši 3D bor? Prvo izgleda kao švedska zastava, ali sada je dobra. Ja sam stvarno zadovoljna, znači iznenadili su me koliko su kreativne i čak smo i zapjevali. Svaka čestitka baš ima tu svoju, ne znam, taj duh Božića koji su u stvari htjeli postići, tako da su zadovoljne. Ja kažem da bi trebali svaki put mladi doći, da nam malo, osvježe. Pred božićno druženje uz malo kreativnosti i dobre volje urodilo je plodom. Čestitke su gotove. Uz tople riječi i lijepe želje i naša čestitka otišla je na svoj put. Dok se Zagreb hvali svojim adventom, na Kvarneru u božićnom ruhu zablistala je Opatija. Evo komadić atmosfere. Prošle su 133 godine od otvaranja prvog hotela u Opatiji, no opatijski turizam i dalje živi, pogotovo u vrijeme adventa, čiji je zaštitni znak ove godine orašar. Pa evo, možemo upitati ovog orašara pored mene, gdje su njegova ostala braća? Orašar je broj 1, gdje se nalazi ostali orašari? Pa, potraži ih sam. Opatijska ljetna pozornica zasjala je u svom zimskom ruhu. Uz klizalište nadomak mora i štandove s tradicionalnim hrvatskim proizvodima. Pronašli smo unuke Mraz koje šetaju Opatijom i ostvaruju želje. Vi ste student svake godine za bolje želje i blesimetar. Još uvijek ga nismo dobili, bili smo stvarno dobri. Hoće li nas ove godine dočekati pod dvorom? Jeste napisali to u pismu djedu Božićnjaku? Evo odmah sutra. Umjetnički paviljon Juraj Šporer kulturno je središte Opatije, a u božićno vrijeme postaje i najljepši dio božićnog sajma u gradu. Slažeš se? Da, da. Vrlo je lijepo, lijepi ugođaj, jedino mi je žao što nismo došli na večer kad je to malo onako više svjetlo nego ovako po danu. Ljudi koji su mi došli i koji pričaju tu sa mnom kažu da je totalni štimung, da je idilično, da je super atmosfera. Nalazimo se ispred opatijske tržnice, takozvanog Mrkata. Ovo je okupljalište svih pravih opatijaca, a i posljednja lokacija opatijskog adventa. I dobila sam priliku biti orašar. Čuvati Opatiju pravi je užitak. Ah, taj božićni duh. Kad vam je za Opatijice zakon, ali to vam je u jutarnjim satima kad smo domaći tu. Na otvorenom je kad je hladno i piješ kuhano vino, onda je to zadovoljstvo. Ne u toplom je piješ kuhano vino nikad, to nema smisla. Da kako da nema? Opet vi. Selfie. Pun želudac neodvojivi je dio božićnog iskustva. A za one koji žele održati svoju liniju čak i tijekom Božića, pronašli smo spas. Poslastice koje su božićne, ukusne, a usto i zdrave. Biti zdravi i siti ponekada se čini nespojivo, naročito kada nas primi želja za slatkim. No na ovoj radionici otkrili smo da je sve moguće. Moja baka isto znala da prestane koristiti svijetu maslu, da vam je ona slanina upečala na ugodu. Mislim, nije samo ona, to je tako. Ivana je nutricionistica koja je svoje znanje zdrave prehrane odlučila podijeliti s drugima.
polaznicima je otkrila svoje tajne pripremanja rolade od prosa, jafa keksa, zobenih kiflica te kuglica od mrkve. U pravilu samo je trik u zamjeni sastojaka koje inače koristimo, tako da se umjesto margarina koriste ili maslac ili kokosovo ulje. Umjesto šećera koristimo razne sladove ili suho voće, tako da to je glavni trik. Premda se neke od Ivaninih metoda mogu pronaći i na internetu, polaznicima je draže vidjeti proces nastanka slastica uživo. Ne znaš zapravo koji su sve koraci, ti recepti su uvijek ovako šturi i kratki, nije detaljno objašnjeno, onda ti to uvijek ne ispadne dobro, onda malo budeš frustriran, zato sam isto došla da malo vidim uživo kako se to radi. Naučiti nešto je došla i studentica Iva, koja bi se kao i svi studenti voljela zdravije hraniti. Pokušam paziti što više, ali s kolačima nikad nisam pazila jer nikad nisam vjerovala da zdravi kolači mogu valjati. U nepuna dva sata na radionici su se napravila čak 4 zdrava kolača, a u degustaciji su uživali svi sudionici. Ova radionica u organizaciji Adhara centra nije jedina ovakvog tipa, što nam je pojasnila i njihova koordinatorica. Nedavno smo imali radionicu kuhanja za polaznike udruge prekomjerne tjelesne težine i naglasak je bio na bolestima krvožilnog sustava. I onda smo radili ručkove i kako od tog ručka izdvojiti još dio hrane da se ponese kao obrok na drugi dan za posao. Nakon što su se uvjerili da je pripremanje zdravih kolača brzo, lako i slasno, polaznici su sretni i otišli kućama s ciljem da topli kolačići ugriju i srca njihovih bližnjih. I to je to. Naš božićni susret s vama je završio, ali nova druženja već su na vidiku. Sretan Božić želim vam cijela ekipa Televizije Student. Uživajte, bok!